Često se pojavljuje i u popularnoj kulturi, posebice filmovima i televizijskim serijama. Last Christmas odabrali smo za naslovnu pjesmu večerašnjeg koncerta u nadi da ste za vrijeme izvođenja pjesme prisjetili se kako vam je bilo na ovom mjestu pretprošlog Božića. Da, pretprošlog, jer svi znamo tko je krivac. Zašto prošle 2020. godine nismo bili ovdje? Nije nam dao da se družimo, nije nam dao da imamo redovite probe. Izolirao nas je nekoliko puta na nekoliko tjedana. Ili na malo dulji period. Grupno ili pak pojedinačno. Nažalost, ni večeras nije dozvolio da zasviramo u punom sastavu, ali mi se ne damo. Mi ćemo se potruditi da i večeras budemo jači od COVID-a
i da makar za vrijeme glazbenih brojeva ne mislimo na njega. Srdačno vas pozdravljam i želim vam ugodnu večer. Dobrodošli na četvrti samostalni božično-novogodišnji koncert Puhačkog orkestra Dobrovoljnog vatrogasnog društva Velika Gorica. Odmah na početku pozivam da nam se s nekoliko riječi obrati novo izabrani predsjednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva Velika Gorica, gospodin Sven Fabijančić. Kao što vidimo, večeras nam evo i četvrtoga, a nadamo se da će do godine to postati.
Da više ne duljim jer ipak smo ovdje radi glazbe, želim vam da večeras uživate u nastupu i programu koji su pripremili članice i članovi Kuhačkog orkestra Dobrovoljnog vatrogasnog društva Velika Gorica. Uživajte! Hvala predsjedniku Svenu, a mi krećemo s glazbenim programom. I večeras će se orkestar predstaviti sa skladbama svjetovnog i duhovnog karaktera, dakle za svakoga ponešta. I Want You Back, prvi je nacionalni sing grupe Jackson 5 iz 1969. godine. Pjesma je rangirana na 104. mjestu Rolling Stones liste od 500 najboljih pjesama svih vremena. Pjesma je prodana u 6 milijuna primjeraka diljem svijeta. Godine 1999. I Want You Back je uvrštena u Grammy Hall of Fame. Nazivom pjesme I Want You Back večeras aludiramo da želimo natrag normalan život. Svi znate o kakvim likovima se radi i o kojem crtiću. Mi ćemo večeras svirati jednu od najpopularnijih tema iz crtića posljednjeg desetljeća, Happy. Happy je pjesma koju je napisao, producirao i izveo američki pjevač Pharrell Williams kao sing za film Despicable Me 2 2013. godine. 2014. bila je najprodavanija pjesma u SAD-u sa 6,45 milijuna primjeraka za tu godinu. U Velikoj Britaniji je bila pjesma s najviše skidanja downloada svih vremena, a diljem svijeta skinuta je blizu 14 milijuna puta. Mi smo večeras happy što smo ovdje i što vam možemo uljepšati božićne blagdane.
pjesma engleskog glumljara i pjevača Phila Collinsa iz Disneyevog animiranog filma Tarzan iz 1999. godine. Pjesma je izvorno napisana za njegovu kćer Lily, zvala se Lullaby, u prijevodu Uspavanka, a koristi se u sceni kada Tarzanova posvojiteljica gorila, majka Kala, pjeva da njezino dijete treba prestati plakati, jer će ga ona štititi i čuvati na sigurno i toplo. Govori mu da će sve biti u redu, uz obećanje, zavod ćeš biti u mom srcu. Pjesma govori o tome kako je ljubav veza koja se ne može prekinuti. A tko će vama biti u srcu, odlučite dok orkestar svira. Ljubi in my heart. Sedmorica veličanstvenih američki je western, film iz 1960. redatelja Johna Sturgessa prema scenariju Williama Robertsa. Remake je japanskog filma Sedam samuraja Akire Kurosawe iz 1954. u stilu starog zapada. Film prikazuje naslovne likove, skupinu od sedam revolveraša, unajmljenih da zaštite malo selo u Meksiku od grupe pljačkaških razbojnika. Film je bio kritičarski i komercijalni uspjeh, a ocijenjen je kao jedan od najvećih filmova zapadnog žanra. Iznjedrio je tri nastavka, televizijsku seriju koja se emitirala od 1998. do 2000. remake filma iz 2016. godine. Filmska glazba Elmera Bernsteina
Nominirana je za Oscara za najbolju originalnu glazbu i uvrštena je na popis 25 najboljih američkih filmskih filmova Američkog filmskog instituta. Mnogi će ovu temu na našim prostorima prepoznati kao naslovnu temu iz popularne hrvatske serije Smogovci. Ashland Park je povijesna četvrt s početka 20. stoljeća u Lexingtonu, Kentucky, Sjedinjene Američke Države. Ime je dobio po Ashlandu, imanju državnika Kentuckya, Henrya Claya, koje se nalazi u istočnom dijelu susjedstva. Gradnju od 600 hektara, 2,4 km kvadratna, dizajnirala je poznata tvrtka za krajobraznu arhitekturu Olmsted Brothers iz Massachusetts. Naselje pripada nacionalnom registru povijesnih mjesta. Kako je kompozitor Ed Heckerby doživio Ashland Park, poslušajmo ne znam nekoliko trenutaka. Thank you.
Brothers američki je blues i soul sastav kojeg 1978. osnivaju komičari Dan Aykroyd i John Belushi u svom televizijskom nastupu Saturday Night Live. Belushi i Aykroyd, već i sami veliki ljubitelji bluesa, zamjećuju velike sposobnosti prvog vokala Juliet, Jake'a Bluesa i njegovog brata Elwooda Bluesa na usnoj harmonici i vokalu. Inače, njih su dvojica skladatelji i vođe sastava, kao i vrlo respektirani blues glazbenici. Veliku pomoć pri osnivanju sastava pridonio je i klavijaturista i prvi čovjek studijskog kućnog sastava Paul Shaffer. Nakon što je publika prihvatila priču i izvedbu blues glazbe Shaffer, okuplja impresivan sastav u kojem sudjeluju velikani R&B-a, soula i bluesa. 1980. snimljena je akcijska glazbena komedija pod imenom The Blues Brothers, koja govori o dvojici braće koji u Božjoj misiji moraju spasiti svoje staro sirotište od dugova. A 2000. je snimljen i drugi nastavak. Film je ostao zapamćen i po tome što njegova dva protagonista gotovo nikada ne skidaju sunčane naočale i crna odijela, čime su izvršili utjecaj na razne kasnije filmove kao što su Ljudi u crnom, Reservoir Dogs i drugi. Večeras će orkestar izvesti potpuri nekih njihovih najvećih hitova.
liječimo svijet, napravimo ga boljim mjestom. Za tebe i za mene. I za čitavo čovječanstvo. Ljudi umiru. A dovoljno brinete za život. Stvorimo bolje mjesto. Za vas i za mene. Nikada kao sada nije važnije da izliječimo ovaj svijet i napravimo ga boljim mjestom. Heal the World je šesti single s hit albuma Dangerous Michaela Jacksona objavljen 1992. Michael je napisao tekst, glazbu i otpjevao samu pjesmu. Glazbeni video pokazuje djecu koja žive u nerazvijenim zemljama. To je jedan od rijetkih njegovih videa koji ne predstavljaju njegovu ličnost. Jackson je rekao da je Heal the World pjesma na koju je od svih što je kreirao najponosniji. Također je osnovao Heal the World fondaciju, dobrotvornu organizaciju za poboljšanje života djece. Organizacija je također namijenjena podučavanju djece da pomažu postati. Thank you.
Nastavljamo s programom koji će vas odvesti u božićnu atmosferu. Feliz Navidad, Prospero Año i Felicidad. Ili u prevodu Sretan Božić, uspješnu godinu i sreću. Ovu božićnu pjesmu na makaronskom jeziku skladao je 1970. godine portorikanski glazbeni pjevač i kompozitor José Feliciano. Jedna je od 25 najizvođenijih božićnih pjesama na Billboardovoj listi, pa poslušajmo kako će je izvesti naš puhački orkestar. Skladao Irving Berlin.
Pjesma opisuje staromodni ugođaj snježnog Božića. Prema Guinnessovoj knjizi rekorda, pjesma je u izvedbi Binga Crosbya postala najprodavaniji singl svih vremena. Prevedena je na mnoge svjetske jezike, a otpjevalo ju je više od 150 pjevača u preko 500 različitih obrada. Računa se da je prodana u nakladi od preko 100 milijuna primjera. Na svojim albumima snimili Frank Sinatra, Ricky Nelson, Stevie Wonder, Jackson 5, James Brown, Celine Dion, Christina Aguilera, Justin Bieber i mnogi drugi. Procjenjuje se da ju je snimilo preko 70 izvođača diljem svijeta, a večeras će je snimiti i naš orkestar. Thank you.
Merry Little Christmas jedna je od najpopularnijih pjesama koje se izvode u božićnom razdoblju. Napisali su je Hugh Martin i Ralph Blaine 1944. godine za film Meet Me in St. Louis, a u filmu ju je otpjevala Judy Garland. Thank you.
našeg dirigenta da nas ovoga, malo spa riječi. Čast. Čast. Dobar večer. Nadam se da vam je bilo dobro i nadam se da ste uživali u koncertu. Jesen je naša najveća nagrada. Nadam se da ste svi dobro i da su svi vaši dobro. Znamo o kakvom smo vremenima. Eto nas pri kraju našeg četvrtog, nikad neizvjesnijeg samostalnog božićnog novogodišnjeg koncerta. Hoćemo li moći? Hoće li se koncert održati? Koliko će publike biti u dvorani? Ali kao što vidimo, uspjeli smo unatoč svim tim pitanjima. Iza nas je još jedna predivna godina, zapravo nekoliko mjeseci druženja, naravno zbog COVID-a, ali pustimo sada COVID. Na meni je da zahvalim. Prvo moram zahvaliti na podršci vodećih ljudi iz našeg DVD-a, prvenstveno novoizabranom predsjedniku Svenu Fabijančiću. I upravnom odboru na realizaciji ovog koncerta. Sven je stvarno jako angažiran oko orkestra i velika mu hvala na tome. A uz organizaciju ovog orkestra, koncerta, velika zahvala idemo i za angažman oko kupnje bariton saksofona koje večeras imamo premijeru. A tu moram spomenuti našeg prijatelja Krafta, koji je ovaj instrument savladao samo u 9 dana. Zahvaljujem profesoru Borutu Vidoševiću, ravnatelju umjetničke škole u Velikoj Gorici, s kojim imamo sjajnu suradnju i podršku glede naše djece, polaznika iste škole. Od mene posebna zahvala ide gospodinu koji je zaslužan što sam upravo ja postao dirigent ovog orkestra. On je zaslužan za sinergiju umjetničke škole DVD-a. Gospodin koji je podigao ljestvicu kulturnog života u Velikoj Gorici jako visoko, angažirajući najbolje svjetske soliste i orkestre i predstavio ih vam, velikogoričkoj publici. Gospodin koji je do sada u Velikoj Gorici odgojio mnoge generacije trubača, profesor Tomislav Špoljar. Što su nam i ove godine ustupili ovu predivnu dvoranu na čelu sa gospodinom Draženom Kurilovčanom. Hvala našem voditelju Deda Mrazu koji nas je ove godine elokventno vodio kroz koncert, ali velika hvala i gospodinu Romanu Kotalu, menadžeru Deda Mraza koji nam je dedici dovoljno večera sada. Pružaju podršku svojoj djeci i paze da dolaze na proboj. Hvala vama, draga publiko, što ste došli na koncert i u ovim uvjetima, jer koncerti postoje zbog publike. Mada večeras dvorana nije puna kao tneća, ali nadam se da će iduće godine neće biti ograničenja. Vidit ćemo. Najveća hvala ide ovim prekrasnim ljudima koji su za vas upriličili ovaj večerašnji koncert. Mojim dragim glazbenicama koji najiskrenije obožavam. I opet ću reći ono što svi vjerojatno i prerijetko i premalo govorimo, volim. I na kraju, u Puhačkom orkestru DVD-a Velika Gorica za vas su večeras svirali. Na flautama
Višnja Orešković, Lora Likan-Kelentrić, Marta Stančić, Gabriela Lovrić, Nika Žerjav, Sara Batur, Leda Krvavica i Magdalena Mirnić. Siguran sam da je ovo ujedno i najženstvenije sekcije. Ako ima neki flautista, nek nam se pridruži. Na klarinetima, Kristina Vukoja, Lovro Božinović, Jakov moj brat. Josip Kordić i Antonio Mikulčić. Saksofonima, Rafael Lasić, Willem Faber, Marko Stavljević, Ivan Bebe i Kamil Peža. Na trubama, Tin Odrčić, Josip Kurilovčan, Marko Kopilović, Stefan Georgijev, Tibor Rajković, Frano Roško i Frano Jan. Na bubnjevima Ivan Rigljević. I petorica naših dragih prijatelja, svi vrhunski profesionalci, majstori na svojim instrumentima. Vanja Ileković na tenor saksofonu, Marko Pežda na oboji, Zvonimir Marković na tritonu, Mario Janković na trombonu i Marin Golub na skupinu. Hvala vam i nadam se da se vidimo do godine. A Puhački orkestar DVD-a Velika Gorica i ja želimo vam sretan Božić i sretnu novu godinu. Narodio nam se Kralj Nebeski. Od Marije čiste djevice, na tom mladom ljetu veselimo se. Mladoga kralja mi molimo. Po njemu slijedi sveti Stjepan, prvi mučenik Gospoda Boga. Na tom mladom ljetu veselimo se. Mladoga kralja mi molimo. Daj nam Bog zdravlje, tomu veselje, na tom mladom ljetu svega obilja. Na tom mladom ljetu veselimo se. Mladoga kralja mi molimo. A sada vas pozivam da za kraj, uz ove stihove, svi skupa zapjevamo ovu svečanu hrvatsku božićnu pjesmu. Thank you.
uživali u koncertu, želimo vam blagoslovljene, blagodane i sretnu, zdravu i uspješnu 2022.